Mi Crno i kulturni kolektiv Skroz na društvenim je mrežama otvorio registar izdajnika u koji se već upisalo mnoštvo ljudi. No kako je u zemlji očito mnogo izdajnika koji bi što prije htjeli priznati krivnju, stranica se svako malo ruši. Informatičari kažu da treba biti strpljivi i da će se svi koji žele stići upisati. Ministar branitelja tek je najavio, a registar izdajnika već se pojavio. Osvanuo je na internetu, a izdajnici se mogu sami upisati i navesti razloge i vrstu izdaje. Nisam stigao niti imao prilike ništa ukrasti od države. Nisam nikada raskitila bor 6. siječnja. Nikada ne vičem za dom spremni. Plaćam sve poreze kao a ne pravi Hrvat. Među izdajnike svrstao se i Marko Milošević i to prije nego je kolektiv Skroz objavio registar. Za sada tek pretpostavlja tko bi se mogao naći u njemu. Ne izdajnici Hrvatske, nego politički protivnici određenih ekstremno desnih klika će biti definirani kao izdajnici hrvatskog nacionalnog interesa, a ponovno iz povijesti znamo da je to samo prvi korak ka ograničavanju nekih drugih sloboda, kao što su na primjer kretanja, izražavanja, organiziranja. Ministar branitelja jučer je potvrdio da još ne zna kriterije po kojima bi netko bio u registru, ali zna da od njega ne odustaje. Nema razloga ako je se neko ogriješio o zakone Republike Hrvatske da se ne nađe, iako neko izda interese Republike Hrvatske, da se ne nađe na tom registru. Registar podržava i prvi potpredsjednik vlade. Nije to više lov na ljude, nego recimo lov na istinu, ništa drugo. Nemojmo i pustimo to. No Most ne želi pustiti. Protiv su registra. Glasnogovornik poručuje, to su unutar stranačke kampanje. Mislimo da je to apsolutno nezakonito i pitanje je ko bi se sve tu našao, kako bi se to određivalo. Ne želimo nikakav lov na vještice, mislimo da nam to nije potrebno. Hrvatska ima puno bitnijih gospodarskih problema kojima se moramo baviti. I dok velik dio javnosti najavljeni registar izdajnika brine, barem ih ovaj internetski nasmijava. Potpredsjednik Sabora Ivan Tepeš